Lijepi pozdrav, dragi moji, dobrodošli u treći video našeg mindfulness izazova. S obzirom da sam sada malo požurila, jer sam u biti morala doći s jednog kraja grada na drugi kako bi mogla s vama razgovarati na putovanju s jednog kraja na drugog, su se dogodile zanimljive stvari. U biti kako sam putovala u autu, bila je jako velika gužva. Gužva koja je upravo nastala zbog prometne nezgode. Dakle, dogodila se saobraćajna nesreća. Srećom niko nije nastradao, ali opet se začepio promet. Tako da sam razmišljala, pa ako stignem na vrijeme, u biti vjerovala sam da ću stići na vrijeme i ostala sam pribrana. No drugi vozači, evo veliki pozdrav svima, no drugi vozači su bili jako nestrpljivi, stalno su trubili. Kada je crveno svjetlo, oni već trube da se krene, iako je crveno svjetlo. Onda sam primijetila kako su svi vozači jako napeti, jako nervozni, jako nestrpljivi. I upravo zbog toga se događaju takve stvari kao što se dogodila ta na cesti, a to je da se dogodila prometna nesreća. I upravo danas želim razgovarati o tome kako da vozite svjesno. Bio to auto, bio to motor, bila to bicikla, što god da radite, da radite svjesno. I ovaj video ću posvetiti tome o svjesnoj vožnji. Jer mnogi ljudi voze automatski bez razmišljanja. Imaju dosta samopouzdanja, samo uvjereni su da su super vozači i onda voze kao da su na autopilotu, dakle nesvjesno voze, jure, žure i onda budu kobne posljedice kao što je ova današnja. Ono što vas ja, dragi moji, molim za dobrobit vas i za sve nas koji smo i su vozači, koji smo i vozači, koji smo pješaci, da budete pažljivi, da kada krenete, kada uđete u svoj auto, da kažete odlučujem voziti svjesno, bit ću mindful tijekom svoje vožnje. I ako to svaki put sebi kažete, kada uđete u auto prije nego što upalite motor, onda recite vozit ću svjesno, bit ću mindful tijekom svoje vožnje. Što to u biti znači? To znači da ćete biti u stanju pripravnosti, da ćete biti 100% budni, da ćete biti svjesni i da ćete obraćati pažnju onome što se događa u sadašnjem trenutku. A ono što se događa u sadašnjem trenutku je to da vi vozite, da ste vi odgovorni vozač koji treba biti svjestan kako vozi, koji treba biti odgovoran. Jer u pitanju su životi, jer tolika nestrpljivost, toliko trubljenje, tolika nervoza među ljudima koji voze auto nam zaista daje do znanja da je nešto pogrešno u svim našim državama. Dakle, nešto se događa, ljudi su napeti, ljudi su nervozni i onda čine velike greške zato što jure, žure i nisu svjesni. Najčešće, mislim, ja potpuno razumijem da ljudi budu i bijesni kada neko uđe u njihovu liniju ili kada moraju dugo čekati. Ali oni mogu biti mindful, što znači sljedeće. Recimo, mi smo dugo čekali jedno 10 minuta samo zbog jedne prometne nesreće. Ja sam znala ja moram biti prije 6 na ovom mjestu jer ja snimam. I onda sam blago osjetila nervozu i onda sam rekla, okej, sve je u redu. Ja ne mogu ništa učiniti. Moja opcija je da ja budem ovdje u ovom redu jer sam krenula tim putem. Ja se mogu možda okrenuti, ali možda će mi dulje trajati. Dakle, što mogu? Mogu ostati pribrana u ovom sadašnjem trenutku i čekati da red kreće dalje. I naravno, prošlo je određeno vrijeme, red je krenuo, odnosno kako je već bila prometna nesreća, napravio se u biti čep i onda je trebalo određeno vrijeme i onda smo normalno nastavili voziti. Ali smo čekali. Ja sam znala da ja svjesno odlučujem da li ću ja biti nervozna, da li ću ja biti napet, ali sam znala da mi to ne pomaže. Ne koristim ako se loše i nervozno osjećam. Onda sam bila mindful i fokusirala sam se na svoje disanje dok sam čekala. Jer u svakom trenutku mi možemo vidjeti koje je rješenje. Rješenje može biti u ovom slučaju da morate čekati. Vi možete odlučiti da čekate i da strpljivo čekate. Ili možete odlučiti da čekate i da ste još nervozni, da ste još ljuti i to vam apsolutno neće pomoći ni u čemu, već ćete se samo vi loše osjećati i širiti tu negativnu energiju oko sebe. Što znači, ako ste vozač, širit ćete negativnu energiju na ljude koji su u autu i u biti koji su u drugim autima, jer energija se širi. I zato se baš osjeća velika napetost kada su ljudi nervozni i kada ljudi stalno trube kada voze. I zato vas ja, dragi moji, pozivam da kada krenete
u auto, kada krenete voziti, kažem, bilo to auto, bicikla, motor, što god, čak i ako ste suvozač, čak i ako ste u javnom prijevozu, pa sjedite ili stojite u busu ili tramvaju, budite svjesni da vi uvijek odlučujete kako ćete se osjećati i što ćete učiniti. Kada vi sjednete u auto za volan, udobno se smjestite i postavite jasnu namjeru da ćete biti mindful tijekom vožnje, da ćete biti u stanju pripravnosti ovdje i sada, da ćete biti budni, svjesni i otvoreni kao onome što se događa. Jednostavno da ćete biti zaista pažljivi. Kontrolirajte sebe. Nemojte voziti po navici automatski kao da ste na autopilotu jer ste vi čovjek. I upravo kada sam sjedila kao suvozač, promatrala sam druge aute, promatrala sam tu napetost i sve te ljude, neki su čak vadili mobitele, spustili prozor pa su slikali tu prometnu nesreću, drugi su već živčanili, vidjela sam mnoge kako pričaju na mobitel. I onda sam razmišljala, pa rekao, gledaj ti sad to, jer ja volim promatrati, jer me upravo i mindfulness naučio da ja promatram. Jer mi smo u biti svjedoci svog života, mi svjedočimo ovom sadašnjem trenutku, tako da smo mi promatrači. Jer kada se stavite u ulogu promatrača, vama je zanimljivo. Onda više niste žrtva okolnosti, niste previše pod emocijama, niste previše, misli vas ne opterećuje, već vi promatrate. Ja sam promatrala druge vozače u autu. Kažem, neki su slikali prometnu nesreću, drugi su pričali na mobitel, neki su čak i jeli svašta nešto, ali većina je bila dosta nestrpljiva. I onda sam ja gledala. Dakle, to su auti, ali ko vozi aute? Ljudi voze aute, auto je ništa, auto je stvar, ali ona osoba koja vozi auto uvijek odlučuje o svojoj sudbini i o sudbini drugih ljudi. Jer ako je čovjek nervozan, napet, još u nesvjesnom stanju, dakle pod utjecajem alkohola, on u biti ugrožava sebe i sve druge ljude oko sebe. I ovo je jako, jako važno, dragi moji, da shvatite ozbiljnu situaciju u kojoj se nalazimo. To je kada smo mi u prometu, mi moramo biti uvijek u stanju pripravnosti, zaista svjesni i biti strpljivi. Prihvatiti ono što se događa. Kada ste u redu, ok, u redu sam, što mogu učiniti? Mogu čekati, ostati u istom redu ili se okrenuti i otići u drugom smjeru. Moja svjesna odluka. Kada vozite, budite pribrani sada i ovdje. U slučaju da se javi bijes u vama, prepoznajte to i onda se fokusirajte na disanje. To je ona vježba što sam vam pokazala prvi dan. Naravno, otvorenih očiju, ako ste vozač, fokusirajte se na disanje i dišite. Na taj način ćete se opustiti. Opustit ćete se. I nemojte biti uvijek gnjevni, ljuti i bijesni na druge ljude, jer gledajte na sve te ljude koji su vozači da su to samo ljudi. Svaka osoba ima svoju životnu priču. To su sve životi, životne priče. Možda se nekome jako žuri jer ima poslovni sastanak, pa ne smije kasniti, pa je nervozan, pa je napet. Nemojte odmah osuđivati osobu i biti bijesni na nju, već imajte više razumijevanja. Čak i kada budete u sekundi bijesni, ok, skulirajte se, udahnite, izdahnite, udahnite, izdahnite, udahnite, izdahnite i recite, ok, sve je u redu, stići ću na vrijeme i ja, sve je u redu, možda se nekome žuri. Jednom sam se vozila s jednim čovjekom koji je bio jako emotivan i ja sam se stalno smijala, ali on bio bijesan na sve i svakog. On je psovao, vikao na sve. Sam mu rekla, pa rekao, to vam baš ne pomaže, jel? Mislim, takva je sad situacija. Ako je gužva, takva je situacija, što možete učiniti? Nikada nećete pomoći niti sebi, niti drugim ljudima ako ste bijesni i nervozni. Ali nemojte dopustiti da vas to obuzme. Već budite svjesni, budite mindful i onda se uvijek fokusirate na rješenje. Rješenje je čekat ću, bit ću strpljiva i disat ću da se smirim, da se priberem. I isto to ako gledate ljude, druge ljude sa suosjećanjem, onda ih nećete biti toliko bijesni na njih, čak i na te njihove vozačke vještine. I upravo kada sam pogledala te vozače, u biti puno nam ljudi govore o svom načinu vožnje, kako voze. Neki sporo voze, neki brzo voze, neki pričaju na mobitel dok voze, neki jedu dok voze, neki slušaju glasnu glazbu dok voze. I to su Treba malo, malo se vi zapitajte kakav ste vi vozač. Jer kakav ste vozač, takvi ste i u životu. Sve je jako povezano. Ako slušate glasnu glazbu, vi ne možete baš biti potpuno fokusirani na svoju vožnju. Ako jedete, gdje vam je pažnja?
i ko u biti uopće jede, a ko vozi, ako isto vrijeme i vozite i jedete. Ako previše žurite, znači treba vam puno adrenalina u životu, to opet nije dobro, ni ako presporo vozite. Dakle, u našim životima je najvažnija ravnoteža, stoga pokušajte uvesti ravnotežu u sva područja. Čak i ova, dakle, ako vozite, vozite svjesno, vozite odgovorno. Da li to auto, motor, bicikla, bilo što. I kažem, kada uđete u auto, čak i u prometna vozila kao što je autobus, kao što je vlak, tramvaj, što god, možete uvijek reći ok, bit ću sada u ovom sadašnjem trenutku, potpuno se posvećujem svoju pažnju na ono što radim. Ako vozim, samo ću voziti, nema drugih ometanja. Neću pričati na mobitel, neću slati poruke, neću ništa. Ja vozim jer sam ja svjesna i odgovorna osoba koja želi dobro sebi i drugima. Mi želimo živjeti, ne želimo umrijeti, želimo živjeti i želimo da je sve u redu. I na nama je da to napravimo. Dakle, budite svjesni vozači, budite svjesni vozači i budite svjesni i pješaci, budite svjesni pješaci. Jer, kažem, samo jedan trenutak nepažnje je jako, jako koban. Tako da upravo ovaj događaj što se dogodio je, sam shvatila da je to znak da trebamo o tome danas govoriti. Jer ljudi kada, i mnogi vozači koji imaju dugogodišnje iskustvo, oni su baš u tom, imaju taj stil da uopće ne razmišljaju kako voze, već samo voze, mehanički voze, kao da su na autopilotu. Ali kada, ako se sjećate, kada ste prvi put vozili svoju biciklu ili kada ste prvi put vozili auto, tada ste bili jako pažljivi, tada ste bili jako znatiželjni, bili ste otvoreni. U biti, u tim trenucima vi ste bili mindful, zato što niste znali što vas očekuje. To vam je bilo zanimljivo, uzbudljivo. Vi ste bili, kažem, otvoreni i znatiželjni ka iskustvu tog trenutka. Tada je to naravno bio sadašnji trenutak i onda vas je zanimalo, aha, tu je korman, tu je kvačilo, kočnica, i bili ste pažljivi. Bili ste jako, jako pažljivi jer ste jedino tako i mogli nešto naučiti. Ali s vremenom uopće ne razmišljate kako vozite, već samo vozite. U biti to podsvijest vozi i to je dobro, to nam olakšava življenje, da ne moramo baš o svemu razmišljati. Ali kada prakticirate mindful vožnju, dakle da budete pažljivi, da budete svjesni svojih pokreta, svog tijela, kako drži korman, svojih nogu, kočilo, kočnica, budite svjesni, odnosno kvačilo, kočnica, brzina, sve, budite toga svjesni. I na taj način ćete prakticirati mindfulness i bit ćete vozač koji je opušten i koji je jako, jako pažljiv, koji je jako spretan i koji će na vrijeme zakočiti i izbjeći nešto što bi moglo biti kobno. To će vam jako pomoći, jako puno pomoći, kako vama, tako i drugim ljudima u prometu, zato što energija se širi, svi osjetimo energiju. Kada ste vi mirni i stabilni, puno će vam biti lakše i tako i drugima oko vas. Stoga vas pozivam da budete svjesni vozači i naravno da budete i svjesni pješaci. Dakle, svjesnost sadašnjeg trenutka. Vidim da mi jako puno pišete. Samo trenutak. Kaže Suzana, nikada brže od života. Majda kaže, super. Medina kaže, mindfulness nas najviše uči strpljenju i suosjećanju sa drugima. Mindfulness nas uči da budemo sada i ovdje, da imamo suosjećanja prema sebi i drugima, da budemo strpljivi, da budemo otvoreni, da budemo znatiženi i da u biti njegujemo taj početnički um, što znači baš to što sam malo prije rekla, kada smo bili djeca, dobili svoju prvu biciklu, mi smo bili presretni, bili smo uzbuđeni, onda smo bili jako pažljivi. Aha, tu sjedemo, tu je pedala, tu je korman, kako, šta, održati ravnotežu. I tako smo biti baš bili u sadašnjem trenutku. Dakle, strpljenje i velika, velika pažnja. Pažnja, ne pažnja na sve stvari, već pažnja, usredotočena pažnja na jednu stvar, na jednu aktivnost u određenom vremenu. Kaže Amna, neobuzan gnjev je čovjekov najgori neprijatelj, samo kontrola tu najbolje pomaže. Tako je upravo to. Postajemo svjesni sebe i onda upravljamo sa sobom, a ne da emocije upravljaju s nama kao što je bijes, kada su ljudi bijesni pa trube pa sve. Samo izazivaju još veću buku u prometu, odnosno veću napetost. Ja sam boravila u Tajlandu već 2 puta. Ko tamo zna voziti je super vozač, fenomenalan vozač. Ali ono što je velika razlika, dakle, tamo je jako gust promet, tamo je kaos u prometu, zato što trebate to doživjeti. Trebate biti u Aziji, trebate biti u Tajlandu da biste doživjeli takav promet. Svakakva vozila ima čudesa, zaista čudesa, i ima jako, jako puno motora. Ali ono što je zanimljivo, što je meni iznenadilo, tamo vam niko neće trubiti.
Nema šanse. Ako neko trubi, to je onda, ne znam što se može dogoditi da bi neki vozač zatrubio drugom vozaču. Jako, jako rijetko. Ako ja sam možda par puta svega čula da je neko zatrubio, toga nema. Osim ako je jedan javni bus, onda on trubi da bi pokupio putnike. Ali ovako da vozači međusobno trube jednim drugima, ne. Ali toliko gust promet, vidite koja je razlika u ponašanju, koja je razlika u mentalitetu, našem mentalitetu svojih područja i recimo Tajlanđana Azije. Oni su više u sadašnjem trenutku, opušteniji su, smireniji su i shvaćaju da nema potrebe sad da se trubi. Ako čeka, čeka će sve ok, nisu nervozni, nisu napeti. Ali kod nas crveno svjetlo već se trubi jer osoba zna, vozač iza zna da će sad biti već zeleno svjetlo. Polako. Čemu tolika žurba? Jer ljudi u biti koji žure, oni uglavnom kasne. E, sada je pitanje zašto kasne? Zašto kasne? Dakle, opet su neodgovorni. Dakle, ljudi koji su neodgovorni, oni su ti nesvjesni, oni su ti koji previše žure. Zato što kasne, a kasne zato što nisu odgovorni. Naravno, uvijek se događaju neke situacije, koliko god bili odgovorni, sve da bude nešto što je izvan naše kontrole, pa zbog nečega kasnimo. To se događa, ali se događa jako, jako rijetko. Tako da budite vi svjesni da li uvijek žurite zato što kasnite, da li uvijek kasnite, budite svjesni. Maja kaže, strpljenje je rješenje, tako je bijesan nam nikad neće pomoći. Da, neće. Marijana pita, jel imate negdje vođenu meditaciju za unutarnji mir? Draga Marijana, na YouTube kanalu Moj životni dizajn ćeš pronaći moje vođene meditacije, tako da možeš pogledati. Ćao, Marčela. Dragana, veliki pozdrav plemenite dušice, toliko imaš prijatelj i lijep glas da uz tvoje divne savjete uspijem da se skroz opustim. Hvala draga Dragana. Aha. E, tako je, kaže Amna, ja sam gospodar svojih postupaka, svjesno voziti. Kaže Ivana, neće više nikad trubiti za ništa, strpljenje samo, mindful. Pa da, kažem, sad dok sam se vozila, to su toliko trubili. Ja sam suvozač, ali to samo ljudi trube nervozni napeti prko, brate mili, stvar u velikim gradovima. Veliko nestrpljenje, stvarno. Kaže, upravo tako, dodatna nervoza i dekoncentracija pospješuju veliki broj tragičnih nesreća, nažalost. Tako je, ljudi u biti nisu skoncentrirani na samu vožnju, nisu svjesni da uopće voze po navici jer su sigurni u sebe i onda se tako nešto dogodi. Ja znam kad sam polagala vozački, sad ne vozim zato što nema potreba, imam svog vozača, ali moj otac je uvijek rekao, Marijana, rastojanje, brzina i rastojanje, kaže, uvijek drži rastojanje. I ja sam isto svom dragom rekao, samo ti drži rastojanje polako i sigurno, nema žurbe, nema ništa. Uvijek se kaže krenite na vrijeme, krenite i prije vremena da bi se stigli na vrijeme i onda neće biti napetosti. Aha. Kaže Ružica, žurim ali ne kasnim nikad, ali strašno žurim. Mirjana kaže, ljudi su nervozni bez razloga, kao da je modni trend. Da, pretpostavljam da je sad i bilo vrijeme kada su se ljudi vraćali s posla i da su onda još na peti jer konačno pobjegli s posla i misle, moja sloboda, sklonite se svi, hoću da uživam sad u svom slobodnom vremenu. Što opet onda dolazimo do toga da ljudi ne rade ono što vole, da su stalno napeti. Vidite kako sve se u biti vrti u krug. Sve se vrti u krug. Kaže Marčela, sve to što pričaš je zaista velika istina i da je čovjek mindfulness istinski nagrada samom sebi i posljedično i drugima. Upravo tako uzrok i posljedica. Dakle, ako ste vi mirni i stabilni, dobar vozač, vi ćete biti primjer drugim vozačima i nećete napraviti štetu u prometu, niti sebi, niti drugima. I sad zamislite da svaki vozač je odgovorni, svjesni vozač koji je mindful. Bili bi kao Tajlanđani. Ne bi trubili, ne bi bili nervozni, ne bi bili napeti i ne bi bilo toliko prometnih nesreća. Ne znam koliko godišnje bude prometnih nesreća, to baš treba pogledati statistiku. Zbog čega, zbog koga, zbog nespretnosti, zbog napetosti, zbog nesvjesnog življenja. Evo vidjet ću još, aha, Slađana, kako te lijepo slušati. Hvala Slađa, pozdrav Ana. Aha, puno ste pisali, Ljubica. Hvala na savjetu, bolje stići će ikad neko nikad. Da, ja kažem, ja sam imala namjeru, znam gdje trebam doći, koliko mi treba. Trebalo je pola sata, na kraju je 45 minuta, 50 minuta trebalo. Zato što se moralo čekati, ali sam krenula na vrijeme. Dakle, krenite prije vremena da biste stigli na vrijeme, jer u biti život je nepredvidiv, neizvjestan, nikad ne znamo što se može dogoditi.
Ja bi trebala stići za pola sata, prema svim procjenama, ali ne može čovjek znati da li se dogodila neka nesreća, da li se kopa ulica pa je zatvoren promet. Dakle, trebate biti spremni na sve, očekivati sve, tako kada se nešto i dogodi, vi ćete biti smireni, ili ćete reći ok, to je sasvim normalno, to se događa. Jer ljudi ne vole, to je upravo to prihvaćanje. Dakle, pripremite se da je zaista sve moguće. Jer stvarno je sve moguće. Mi ne možemo znati što će se danas dogoditi, što će se u idućih 5 minuta dogoditi. Mi ne možemo znati. Ali trebamo prihvaćati to što se događa, da se jednostavno događa. Jer onda smo mi u miru sa sobom kada prihvaćamo. Kao i to. Prvo sam primijetila da mi se javila mala nervoza. Rekao, hoću li ja na vrijeme stići? Onda rekao, ok, sve je u redu, što mogu učiniti? Tu sam, to je to. Tu sam, prihvaćam to što se događa. Opažam malo svoje osjećaje i onda fokusiram pažnju na nešto drugo. Ja sam promatrala druge vozače i zato i pričam s vama o ovoj temi, jer znam da će mnogima ova tema malo otvoriti oči i motivirati, odnosno potaknuti da preuzmu potpuno odgovornost za sebe na način na koji voze, na način na koji se ponašaju i kada su i vozači i pješaci, kada su i suvozači. Ako se vozite javnim prometom, ako ste u autobusu, busu, vlaku, vi uvijek, koliko god čak i da želite negdje stići na vrijeme, pa isto bude gužva, onda se fokusirajte na svoje disanje i svjesno dišite. Isto tako možete otvoriti svoja osjetila, svoja čula i onda slušati možda zvuk motora, pogledati kroz prozor što se događa, vidjeti druge osobe kako se ponašaju. Dakle, promatrati ono što se događa u sadašnjem trenutku, jer tako nećete više biti pod emocijama ili previše razmišljati o nečemu, već promatrati. Upravo nam to promatranje pomaže da doživimo stvarnost takvu kakva je i da je lakše prihvaćamo. Tako da, dragi moji, Helena kaže, imate super energiju, djelujete motivirajuće i smirujuće. Hvala, Helena, na lijepim riječima. Kaže Belma, kod mene u Švedskoj nije velika gužva jer živim u manjem gradu. Ja isto volim manje gradove, ne volim baš velike upravo zbog svega toga, ali ljepše je onako, volim usporenije živjeti. Ne volim žurbu, frku, paniku, nema smisla. Izgubimo se u silnoj strci i panici. Bolje polako, opušteno, koliko god je u biti moguće. Kaže Sonja, najsmireniji glas na svijetu. Hvala, draga Sonja. Maja, draga Marijana, puno si mi otvorila oči i svjestan sam puno nego inače. Hvala, draga Maja, jako mi je drago da to čujem, jer je to u biti najvažnije, da budemo svjesni. Stoga, u biti zaključak ovog videa, trećeg mindfulness dana, je to da budete svjesni i odgovorni ljudi, svjesni i odgovorni vozači, suvozači, pješaci, jer samo je dovoljan jedan trenutak koji može biti koban za vas i za druge oko vas. I zato preuzmite više odgovornosti za sebe, unesite više svjesnosti u svoj život i gledajte kako ćete imati ljepši, bolji, kvalitetniji i ispunjeniji život. Zapamtite, sve što činite sebi, činite drugima i zato zaista preuzmite potpunu odgovornost za sebe i ono što činite. I kada ulazite idući put u auto, recite sami sebi, postavljam jasnu namjeru da ću voziti svjesno i odgovorno. Vozit ću svjesno i odgovorno. I ako se i dogodi tako nešto i osjetite bijes, recite ok, sve u redu, onda možete duboko disati, odnosno udah, izdah, udah, izdah, ali otvorenih očiju kada vozite. A ako ste suvozač, negdje sjedite pored vozača ili iza, onda možete lagano i nježno zatvoriti oči i fokusirati se na svoje disanje i možete uvijek sebi reći ok, sve je u redu, ja odlučujem kako ću se osjećati i što ću učiniti. Ja odlučujem kako ću se osjećati i što ću učiniti. Moj odabir, moj svjesni odabir. I zato uvijek izaberite da vam bude dobro i da prihvatite ono što se događa, te da se uvijek fokusirate na rješenja. Biljana, ti si melem koji liječi sve naše boljke. Hvala ti puno, mnogo nam značiš i širiš pozitivnu energiju na nas. Uz tebe smo sigurniji u sebe. Hvala puno, draga Biljana. Nada, pozdrav iz urnebesnog Beograda što se tiče saobraćaja. Da, veliki gradovi su uglavnom jako, jako užurbani.
Danijela, srce jedno za sve. Hvala, draga Danijela Milijana. Hvala ti što sa nama dijeliš svoje znanje, iskustvo, energiju. Hvala što nas osvješćuješ. Molim, dragi moji, drago mi zbog toga, zato i jesam ovdje, da zajedno širimo svoju svijest. To je u biti najvažnije. Svjesno življenje sada i ovdje. Jer u biti imamo samo ovaj život. Što je bilo u prošlom, da li uopće postoji, uopće nije važno. Da li imamo budući, nije važno, zato što imamo samo ovaj sadašnji. Kada toga budete svjesni da ne postoji jučer, da ne postoji sutra, već danas, preuzet ćete više odgovornosti za sebe, za svoj život, učinit ćete puno, puno više i čak ćete imati više i motivacije i energije i hrabrosti da učinite i da ne odgađate svoj život, te da zaista činite ono što želite činiti na dobrobit sebi i naravno na dobrobit drugih ljudi. Nena, ja dam upravo danas imala prvu svjesnu vožnju. O, bravo, Neno, imala si prvu svjesnu vožnju. Neno, kako je bilo? Neno, kako je bilo? Napiši mi. Hvala puno, Marijana, draga, na ovom divnom videu. Uvijek iznova naučim nešto novo. Hvala, draga Medina, Danijela, pozdrav iz Crne Gore. Neno, samo mi odgovori kakva je bila svjesna vožnja. Neno, divno. Super, odlično, Neno, svaka čast. Hvala, draga Neno. Eto, dragi moji, treba živjeti dan po dan, to je život. Pa da, imamo samo danas, ovaj sadašnji trenutak, to je u biti sve što postoji. Što budete svjesni toga, bit će vam lakše. Bit će vam lakše. Aha, hvala Neno, vidjela sam tvoj odgovor. Eto, dragi moji, slobodno podijelite ovaj video s drugima ako vam se svidio. Prvenstveno ako znate nekog vozača koji nesvjesno vozi, a treba biti više svjesni sebe i svoje vožnje. I naravno, Nena je rekla da je bilo divno i opušteno. To sam zaboravila reći. Da, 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 to je jako važno. Ponekad ćete misliti da nemate vremena da prakticirate mindfulness, ali upravo kada prakticirate, kada svjesno vozite, kada ste u stanju pripravnosti, kada pažljivo vozite, vi ćete prakticirati mindfulness i bit ćete opušten vozač. To je jednostavno tako. Kada svjesno vozite, dakle kada odmah uđete u auto i postavite jasnu namjeru da ćete voziti svjesno, da ćete biti mindful, da ćete prihvaćati ono što se događa i uvijek vidjeti što u biti možete učiniti u određenoj situaciji, bit ćete opušteni vozač. Što ne mislim da ćete, što znači nećete biti ukočeni, neće vas poslije boliti ramena ili da ćete imati ukočena leđa, već ćete biti opušteni, ali pribrani, svjesni i to je jako, jako važno. Dakle, nećete biti preopušteni, nećete zaspati, već ćete biti u stanju pripravnosti, opušteni i sigurniji u sebe, ali opušteni i onda ćete prakticirati mindfulness i u biti osvježiti se na određen način. To je zaista, zaista tako. Eto, dragi moji, šaljemo velik pozdrav Baza. Tamara kaže, imate čudnu energiju u očima, prenosite lijepo. Hvala vam, pratimo svaki dan. Samo malo. Hvala, draga Tamara. Samo malo. Da, bolje su reakcije u vožnji. Tako je, bolje su. Daleko su bolje reakcije u vožnji jer ste vi svjesni, pribrani. Dakle, pažljivi ste, još ste opušteni, onda ćete na vrijeme i zakočiti ako je potrebno. Povući ručnik je isto potrebno, bolje ćete reagirati. To je to stanje pripravnosti. Stanje pripravnosti, fokus, usredotočeni ste na vožnju, opušteni ste i pribrani. Vrlo, vrlo moćno i to zaista možete. Tako da uvijek postavite jasnu namjeru i upravljajte sa sobom. Kaže Rita, smatram da uvijek trebamo biti svjesni, apsolutno. Hvala draga Amna, hvala dragi ljudi. Kažem, ako želite podijeliti ovaj video sa drugima. A mi se vidimo sutra na Facebook stranici Marijana May u 18 sati. Onda ćemo govoriti o četvrtom, evo već četvrti mindfulness izazov. I taj mindfulness izazov će vam se zaista svidjeti, ja vjerujem. Eto, hvala vam na svim vašim komentarima i vidimo se sutra. Veliki, veliki pozdrav od mene.